ćemo danas naučiti zašto je važno slušati onoga tko govori i kako se zovu osobe u tom razgovoru na koje načine se sve možemo sporazumijevati znači naša današnja tema je sporazumijevanje evo ga sporazumijevati se možemo na različite načine odnosno sporazumijevanje najjednostavnije možemo nazvati prenošenje poruke na različite načine. Evo možemo pogledati na primjer ovoga dječaka koji je ovdje. On je podigao dva prsta u zrak. Mislim da ništa ne govori, ali onaj tko prati što taj dječak želi, na primjer učiteljica, kad učenik podigne dva prsta u zrak, ja odmah znam da taj učenik traži za riječ. Znači, on je prenio poruku, ali ne možda na način na koji smo inače navikli, znači nekakvim govorom, nego je, evo, podigao dva prsta i ja sam odmah znala što on želi. Aha, a ovaj dječak ovdje, on je nekako ovako stao, nekako je, nije baš pretjerano sretan, čini mi se kao da je tužan ili možda čak da je ljut. On isto ništa ne govori, nije rekao ja sam tužan ili ja sam ljut, ali smo mi iz govora njegovog tijela, prepoznali poruku koju on nama želi prenijeti. Ovdje dvije djevojčice razgovaraju. Ova jedna je nekako raširila ruke, što znači da je dosta uzbuđena i da silno želi prenijeti svojoj prijateljici vjerojatno nešto zanimljivo što je se možda dogodilo. I ovdje je jedna poruka, to je pisana poruka koju je vjerojatno mama ostavila nekom djetetu, a kaže ručak je u hladnjaku. Znači, to je pisana poruka. Kao što vidite iz ovih sličica, sporazumijevati se možemo na različite načine. Možemo se znači sporazumijevati, odnosno poruku možemo prenijeti govorom ili pismom. Pa pogledajmo sada ove djevojčice kako one komuniciraju, odnosno kako prenose tu poruku. Ova djevojčica kaže, oprosti, ne želim se svađati. Ti si moja najbolja prijateljica. Što mislite, kako se zove ta poruka koju je ova djevojčica prenijela svojoj prijateljici? Je li ona tu poruku možda napisala? Nije, ali ju je izgovorila i na taj način ju je prenijela. Onda kad je ovakva poruka u pitanju, onda je to govorena poruka jer je djevojčica govorila a ova druga djevojčica ju je slušala. Uh -huh. A djevojčica se druga djevojčica se odlučila za drugčiji način sporazumijevanja, pa je svojoj prijateljici odlučila napisati poruku. Znači, to je nekakva pisana poruka. Ona je bila govorena, ovo je pisana. Pa je ona napisala, draga Marijana, oprosti što sam se tako ružno ponašala. Tvoja prijateljica Tihana. Vidite kako na različite načine zapravo možemo prenijeti poruke. Evo, možemo se sad pocijetiti. Poruku možemo prenijeti znakovima. Pa ovaj znak, na što nas ovo podsjeća? Što mislite, što je netko htio, koju poruku je htio prenijeti kad je napravio, odnosno nacrtao ovaj znak? Je li to nekakva poruka koja upućuje na to da će biti jako lijepo vrijeme, da će biti sunčano? Pa ne baš ova poruka nekako označava da je ružno vrijeme, odnosno da će biti nekakva grmljavina vrlo vjerojatno i kiša. Pokretom tijela također možemo prenijeti poruku. Ova djevojčica je ovako ruke stavila i nekako je glavu podigla prema gore i meni se čini prema izrazu njezinog lica koji također možemo i ovdje primijetiti, čak i ako to nije glavno ono o čemu sad trenutno pričamo, čini mi se kao malo da je ili ljuta ili da je zabrinuta. Hm? I također poruku možemo prenijeti i samo izrazom lica. Kad netko pogleda u naše lice, mi na primjer ovako stojimo, glavu spustimo dolje i gledamo nekoga ispod oka. Što mislite? Ovako. Što mislite? Jesam li ja sad sretna? Hm? Pa nisam baš sretna. Čini mi se da sam se na nekoga naljutila i na taj način svojim izrazom lica, ako ona osoba koja je upućen taj izraz lica zna što sam ja zapravo htjela reći, onda će prepoznati da ja baš nisam sad sretna, da sam vjerojatno ljuta i da ne trebamo na neki način bolje iskomunicirati uh, takvu poruku, odnosno vidjeti u čemu je problem i gdje, gdje je nastala nekakva zbrka u komunikaciji. Možemo sada pogledati koju poruku šalju ovi pokreti tijela i izrazi lica. Što mislite? Ovaj dječak je što napravio? On je stavio prst na usta, raširio je oči i kao da nam želi nešto reći time. Kako je? Što mislite? Što je htio reći? Sigurno je htio reći svom prijatelju, ajde sad budi glasan, deri se, pričaj je li to istina pa nije baš on je vjerojatno htio reći št, budi tiho slušaj što ti učiteljica govori budi pažljiv je li tako mislim da je to taj dječak htio reći a da vidimo ovo je sad na drugoj sličici isti dječak ali koristi nekako drukčije ruke drukčije mu je malo izraz lica pogledajte što je napravio stavio je obje šake, odnosno prste je stavio u usta i čini se kao da ide gristi te prste. Oči su mu se isto nekako raširile i kao da gleda u nekakvu točku koja se nalazi tamo i čini mi se da je baš nekako prestrašen. To najčešće, jeste primijetili možda nekada kada ste prestrašeni, da onda idete gristi nokte kao da vam to možda pruža nekakvu sigurnost ili nešto. Evo pa onda možemo prepoznati prema ovim pokretima tijela i izrazima lica kako se netko u određenom trenutku osjeća. A da vidimo, dječak na trećoj fotografiji to je sve isti dječak, ali pokazuje nam različite izraze lica i pokrete tijela. Aha ovako je podigao ruku nije ovo napravio ne čini mi se da je ovo bio njegov pokret ovo bi značilo mm, snickers nisi baš dobar nisi baš pažljivo slušao ali mislim da on to sniker se buni on je pažljivo slušao ali mislim da to ovaj dječak nije htio nama pokazati nego je ovako podigao gore glavu malo se blago smješka vidite mu izraz lica i ovako je podigao prst čini mi se da se taj dječak nečega dosjetio. Hm, kad kažete, aha, pa da, ja znam odgovor na to pitanje. Jeste primijetili onda da i vi na taj način pokažete, odnosno prenesete poruku ovakvim izrazom lica i pokretima tijela. Malo sad možete, kad budete kod kuće, bolje promatrati svoje ukućane, svoje prijatelji i osobe s kojima komunicirate, pa onda možete prepoznati koje to poruke oni vama šalju. Možda nećete odmah na prvu prepoznati o čemu se radi, ali ako sad imate dovoljno vremena da ih promatrate, pa onda možete vidjeti o čemu oni razmišljaju i možda muči li ih nešto. Najčešće se mi sporazumijevamo jezikom, odnosno govorom ili pismom. Sjećate se kako sam na početku pročitala, odnosno opisali smo što su one dvije djevojčice radile jedna se služila govorom da bi prenijela poruku a druga se služila pismom da bi prenijela poruku znači možemo se sporazumijevati na ta dva načina Gov kod govora moramo paziti e, na osobe koje sudjeluju osoba koja govori zove se govornik znači osoba koja govori je govornik ona šalje nekakvu poruku svom sugovorniku. Sugovornik bi onda bila osoba kojoj se govori. U redu? Koja sudjeluje u razgovoru. Ovdje sam ja govornik, je li tako? Ja govorim nekakvu poruku, vi me slušate i onda kad vam ja postavim neko pitanje, ako ste pažljivo slušali, vi mi znate dati odgovor na to pitanje a ako niste baš pažljivo slušali a i to se nekad zna dogoditi da niste baš sasvim koncentrirani ili možda da vam jednostavno nije dovoljno zanimljivo što netko drugi priča onda baš nećete znati toj osobi odgovoriti na poruku odnosno nećete odgovoriti na pitanje znači jako je važno da i govornik i sugovornik slušaju jedan drugoga jer inače je nemoguće sporazumjeti se znači ovo je bilo sporazumijevanje govorom a što smo rekli kako se još možemo sporazumijevati naravno možemo se sporazumijevati i pismom na primjer sjećate se one mame koja je ostavila poruku svom djetetu na vratima hladnjaka napisala je da ručak može pronaći u hladnjaku nije mu to izgovorila možda mu, je, možda mu je i govornom porukom to prenijela ali da bi bila sigurna da je dijete poslušalo još je ostavila i pisanu poruku kod napisane poruke naravno imamo osobu koja šalje poruku i ta osoba se onda zove pošiljatelj to dobro zapamtite osoba koja šalje poruku se zove pošiljatelj ali naravno mora postojati i osoba na s druge strane kojoj je ta poruka upućena ta osoba koja prima poruku se zove primatelj evo u ovom slučaju pošiljatelj je vjerojatno bila mama a primatelj je onda bilo dijete i na taj način su se oni sporazumjeli svatko je shvatio što se od njega traži sad pogledajte ovo ovo mi se čini jako zanimljivo, zato što mi znamo, vi znate koji jezik je naš, odnosno kojim jezikom se mi sporazumijevamo. Naš jezik je naravno hrvatski jezik, a pismo koje mi pišemo, odnosno koje koristimo, se zove latinica. A pogledajte, čini li vam se da biste mogli razumijeti ovu poruku, ove dvije poruke koje su ovdje sad istaknute? ova slova u prvoj poruci biste vjerojatno i prepoznali. Znali biste ih pročitati, ali oni koji nisu učili taj strani jezik ne bi mogli znati što je zapravo osoba koja je napisala tu poruku htjela time reći. A zašto je to tako? Zato što je ovo, ovo nije naš književni jezik. Znači ovo nije jezik koji mi koristimo u svakodnevnoj komunikaciji. Ovdje se radi o španjolskom jeziku. O španjolskom jeziku. Ni oni koji nisu učili španjolski nikako neće znati što se time htjelo reći. A ovo desno... Je li netko od vas zna što je to desno? <laughs> to čak ni ja ne znam. Ovo španjolski bih možda i znala, malo sam učila španjolskoga, ali ovo na desnoj strani to mi je potpuna nepoznanica. A zašto? Zato što je to pisano nekim kineskim pismom. Ono što sam ja uspjela pronaći jest da ta poruka zapravo uh, želi uh, odnosno ta poruka koja se šalje je poruka ljubavi, ali sad kad biste me pitali što točno znači, da vam ja to kažem, da vam ispričam, ja zapravo ne bih imala pojma zato što to nije moj jezik, znači to nije jezik kojim se ja služim u svakodnevnom komunikaciji i ne bih se mogla sporazumjeti s nekim koji koristi ovakvo pismo. Ovo nije latinično pismo, ovo je nekakvo, mislim da je kinesko pismo u pitanju. Aha. Naš materinski jezik je, ponovimo, koji je naš materinski jezik? Naš materinski jezik je hrvatski jezik, a naše pismo, sad sam Malo prije ponovila, sigurno ste zapamtili naše pismo je latinica. Tako je. Da bismo mogli dobro se sporazumijevati, da bismo mogli komunicirati jedni s drugima i prenositi poruke, jako je važno da smo vješti i da dobro poznajemo svoj materinski jezik, ali isto tako da smo vješti i u pisanju latinicom. Ono što sam sada možda spomenula, a nije vam bilo jasno o čemu ja to pričam, što to znači književni jezik, sad ću vam malo pojasniti. Standardni ili književni jezik je onaj jezik koji koristimo u službenoj komunikaciji. Što bi to bila službena komunikacija? Pa nije to sad da mi idemo na nekakve sastanke ili da s nekim moramo na taj način komunicirati. Službena komunikacija je čak i ona komunikacija koju mi imamo međusobno kad smo, na primjer, u školi, Tamo moramo paziti da koristimo baš taj naš standardni književni jezik. Je li tako? Znači, to bi bila naša škola bi zapravo bila naša nekakva službena komunikacija, a kad smo doma ili kad se kad igrate s prijateljima, kad razgovarate s bakama i djedovima koji su možda iz nekih drugih krajeva Hrvatske, onda ćemo se koristiti zavičajnim jezikom. Zavičajnim jezikom znači govorimo u obitelji, s bližnjima i prijateljima. Evo na primjer možemo sada pogledati što bi bio standardni književni jezik. Ovdje se malo pomaklo, ali ja ću vam sada pojasniti. Znači standardni književni jezik bi bila ova imenica djed. A u zavičajnom jeziku bi, bismo na primjer koristili riječi kao što su dida, deda, nono. Evo ja bih upotrijebila riječ nono, to je uobičajeno za krajeve uz more da tako zovemo svoje djedove a evo na primjer sada ovdje u standardnom književnom jeziku je navedena kuća Kuću, kuća je imenica koju ćemo koristiti u govoru znači u službenoj komunikaciji na primjer ako pišemo nekakav sastavak iz hrvatskog jezika ali djeci, vi ćete možda koristiti u svom zavičaj, u zavičajnim jezikom, e, ćete onda upotrijebiti imenicu hiža i oni koji su iz kraja u kojim se koristi ta imenica će svakako znati što to znači. U tome je zapravo ljepota našega jezika.